I veliki pozdrav svima, ja sam Muro, večeras ću da vam pokažem kako napraviti ovako nešto. Da krenemo od početka. Ovo. Onda ovo. Fascinantno, zar ne? Da krenemo od početka, treba će nam priključove kamen. Treba će vam sve tucave kamen. Ovo ne treba. Ovo ne treba. Znači ova svjetiljka. Svjetlucova kamena će vam trebati. Poredati ovako po redu. Nebitno. Stavite repizere. Povećati. Naravno ne smije biti skupo povezani. Tipa recimo ovako. Ovako ne smije biti, neće raditi 100%. Tako. Uzet ću bilo koji kamen, nema veze koji, bilo koji kamen. Sad lepo. Tada. Radi. E sad ovo čudovište. Kako ovo radi. Treba će nam još jedna bakica od crvenog kamena. To će vam trebati, to bi bilo to. Vidite. Poredate isto ovako, nebitno. Sad možete vi to staviti gdje god hoćete. U špilju, gdje hoćete. Tako. Onda krenemo tu. Tako. Staviti bakicu, tu ćemo staviti ovo. Ovdje ovo. Nećete ići tu. Tu će ići repeater. Repeater podesite na 4, na najviše. Postavite bakicu. Ovako. Ovako. Sad oni rade. Postavite ovo. Oni će se ugasiti. E sad kako se pravi ta lampa, ako nije znao. Sad ću da pokažem. Stavite unutra svjetlucavi kamen i crveni kamen okolo. Znači na 4 komada će vam trebati crvenog kamena. Ajde da vam pokažem. Znači ovako stavite u tablo. I evo svjetiljka. Tu nam je svjetiljka. Ako nije znao, sad zna. Ja ćemo vam uzeti. Tako. Veliko hvala Kovalski koja me potaknula da radimo kreativu kao neke tutoriale i to. Ja ću se naravno potruditi što najkraće
i u najboljem mogućem svijetu prikazati vam kao primjer ovako nešto ili ovako nešto. Bite svega i svačega, od tutoriala, od igra, od svega, od vlogova na kanalu. Malo ćemo uređivati i koalskim svijet, naravno. To ćemo isto raditi u kreativu. I ljudi, to je bilo to za ovaj tutorial. Vidimo se u sljedećem, vrlo uskoro.